Sve što se u Hrvatskoj događalo u 16. i 17. stoljeću bilo je mjereno i procjenjivano prema činjenici da je Osmansko carstvo bilo osvojilo više od 2/3 hrvatskog teritorija. Osmanski imperij bio je na vrhuncu moći i nitko nije mogao znati dokud će se proširiti i koliko će trajati njegova prevlast. Vijesti o crkvenom raskolu u Europi dopirale su do Hrvatske u odjecima. Među prognanike koji su bježali na zapad, u Zadar i Split, pod čijim su zidinama bili Turci, u Zagreb s čijih su se bedema vidjeli Akindžije, prethodnica osmanske vojske. – 1520. godine, kad je Luter bio izopćen papinom bulom koju je spalio zajedno s knjigama crkvenog prava, dok ga je primao car Karlo V na saboru u Wormsu i konačno protiv njega objavio Wormski edikt, kojim ga je stavio izvan zakona, proglasio krivovjercem i otpadnikom, što je značilo uhićenje, sud i spaljivanje. Te 1520. godine na vlast je došao sultan Sulejman II, za čije je vlasti Osmansko carstvo doseglo vrhunac moći. Te su godine Turci provalili u Hrvatsku sve do Istre, a na Uni pod Plješevicom poginuo je hrvatski ban Petar Berislavić. U Labinu se te godine rodio najutjecajniji hrvatski protestantski teolog Matija Vlačić Ilirik. Uskoro je hrvatsko plemstvo na saboru u Cetingradu izabralo austrijske kraljeve iz dinastije Habsburg za hrvatske vladare. Habsburzi su ostali vjerni katoličkoj crkvi i to će imati odlučne posljedice za Hrvatsku. Slično je bilo i s dijelovima Hrvatske gdje su vladali Mleci, koji su također ostali vjerni katoličanstvu. I Hrvatski sabor donio je nekoliko odluka protiv širenja reformacije. Nigdje u Hrvatskoj vlast nije dugoročno poduprla reformaciju. Unatoč tome, u pojedinim hrvatskim krajevima ona je bila živa i njezine posljedice uočljive su i danas. Reformacija se u Hrvatsku širila iz Austrije, Slovenije, Mađarske i Venecije. U hrvatskim zemljama najdublje korijene uhvatila je u Međimurju i Slavoniji. U Međimurju ju je podržala obitelj Zrinskih. Sjedište im je bilo u dvorcu u Čakovcu. Reformaciji je naginjao i najslavniji Zrinski, branitelj Sigeta, Nikola. Plemstvo u Austriji i Mađarskoj većim je dijelom u to vrijeme prihvatilo reformaciju, pa Zrinski nisu iznimka. Čak i druga žena Nikole Zrinskog-Sigetskog bila protestantkinja, Eva Rosenberg ili Roženberg, tako da je njegov sin, Juraj IV. Zrinski, razumljivo više manje u tim okolnostima i sam prešao na protestantizam i bio njegov gorljiv zagovornik. Potkraj 16. stoljeća zagrebački biskup Aleksandar Mikulić pisao je papi da se u Međimurju katoličanstvo održalo još samo u Pavlinskom samostanu Svete Helene u Čakovcu, jer je Juraj Zrinski protjerao sve katoličke svećenike.
U kasnijim spisima, koji potječu iz katoličke protureformacijske literature, doznaje se da su na posjedima Zrinskih katolički svećenici i redovnici bili proganjani i mučeni, crkve rušene, a katolici postali nepoželjni. Puno se referiralo i na Jurija Zrinskoga u kasnijoj literaturi kao narušitelja crkava. Ali mislim da to prema mojim istraživanjima nije bio slučaj. Ono što je on radio je uglavnom bilo prepravljanje crkvi za protestantski obred. Dakle, trebalo ih je isprazniti od svih mogućih ikona, prikaza svetaca i slično i obijeliti. I to je u ono doba možda s katoličke strane moglo biti doživljavano kao rušenje crkava, ali zbilja nije bilo usmjereno prema tome, a to svjedoči i primjer Vinodola, gdje nije u principu bilo protestanata i gdje Juraj nije rušio crkve, niti ih je izbjeljivao, niti prilagođavao na takav način i gdje su katolički svećenici zadržali sve svoje privilegije. Obrat se dogodio već 70. godina 16. stoljeća, kad su se Habsburzi počeli zauzimati za protureformaciju. S vremenom se, uz pritisak s Bečkog dvora i posebno uz pomoć Isusovaca, najveći dio puka i plemstva vratio na katoličanstvo. Kako se razvijao taj habsburški državni aparat, tako je i sve većem broju plemstva bilo u cilju prijeći na katoličanstvo i na taj način prići bliže habsburškoj vladajućoj kući. Zrinski su se vratili na katoličanstvo pod utjecajem Pavlina i zagrebačkog biskupa. Učinio je to i sin Jurija Zrinskog IV. Juraj Mlađi. On je postao i hrvatski ban, što je tada, u doba katoličke obnove u Hrvatskoj, bilo nespojivo s protestantizmom. Osim u Međimurju, reformacija je najviše uspjeha imala u dijelu Slavonije pod osmanskom vlašću. Iz Mađarske protestantizam prodire u jednom novom odjelu. To je kalvinizam. Zato se i ta crkva zove reformirana crkva, koja je toliko iz Mađarske djelovala. Tamo je ona bila jedan politički pokret koji je išao zatim da se utjecaj Habsburgovaca u političkom životu Mađarske što više smani, pa je on prodro u našu Slavoniju. Glavni promicatelj reformacije u Slavoniji bio je Mihajlo Starin, bivši Franjevac. Tako da se za širenje reformacije isto tako koristile određene metode evangelizacije, dakle prvo pjesma, pa onda citiranje psalama, pa propovijedanje iz evanđelja, pa onda poziv da se ljudi okrenu, da napuste one stare običaje katoličke crkve, da se ne mole svecima, da ne vrše misu, nego da imaju jednostavno bogoslužje, da više se posvete Bibliji i riječi Božjoj. Dakle, to su bile evangelizacijske metode protestanata. S druge strane, katolička crkva je nastojala zaustaviti, dakle, razvoj protestantizma tamo, zapravo i osipanje svojih vjernika i župa, pa su onda opet različitim metodama nastojali to zaustaviti, pa su kružile različite priče o tome ko je staren, kako propovijeda, kako je to neka nova vjera koja nije tu utemeljena, to nije pradjedovska vjera onoga naroda. Spomenuti Starin pisao je o kukavičluku katoličkih svećenika koji se skrivaju pred protestantima. S druge strane, u protureformacijskoj literaturi pisalo se kako su protestanti katolicima derali kožu i mučili ih užarenim željezom. Dok neki autori koriste priče da se Starin i ostali protestanti služili određenim metodama zastrašivanja kako bi zadobili narod, a posebice jedan povjesničar Fermeđin koristi te priče da bi pokazao da su protestanti mučili katolike i da su mučenjima to postigli da se narod okrene na protestantizam, što mislim da nije točno, teško je povijesno dokazati. U vrijeme katoličke obnove, posebno kad su se Turci na početku 18. stoljeća povukli iz Slavonije, protestantizam je gotovo potpuno nestao. U selu Tordincima kraj Vinkovaca nalazi se jedina župa s hrvatskom većinom stanovništva, koja je u kontinuitetu opstala od 16. stoljeća do danas. Teško je sada reći kako je ona uspjela svo ovo vrijeme preživjeti, sve te pritiske i protureformacije i tako dalje. Neki izvori kažu da je to bilo zbog nepristupačnog terena
koji je bio oko Tordinaca. A vjerujem da je to bio možda i nedostatak interesa za ovakva područja i izgledali smo bezopasni ovdje kao jedna mala zajednica. Jedno vrijeme, naravno, i pod Osmanlijskim carstvom je protestantizam imao zaštitu Turaka zato što je Rim bio politički neprijatelj Osmanlijskog carstva. I u središnjoj Hrvatskoj reformaciju kao duhovnu obnovu katoličke crkve u početku propovijedaju katolički svećenici. Tek kad se reformacija radikalizirala i protestantizam odvojio od katoličke crkve, pojavile su se nove vjerske zajednice u Zagrebu i okolici. Hrvatski ban Petar Erdedi otvoreno je zagovarao protestantizam. Protestant je bio i ban Krsto Ungnad iz Varaždina. 70. godina 16. stoljeća još su hrvatski banovi mogli biti protestanti. Kasnije, kad je službena crkva reagirala na to učenje, onda dolazi do izopćenja, po primjeru Mihajla Bučića, svećenika u Stenjevcu, i izopćenja iz crkve zbog toga jer je širio kalvinistički nauk po Hrvatskoj i Slavoniji. Ove crkve su se zadržale preko 50 godina na ovom prostoru, a kasnije zbog protoreformacijskog djelovanja katoličke crkve one su i voditelji su bili protjerani, nisu smjeli građani imati svoja imanja, tu zaposlenje nisu mogli dobiti, tako da se određenim mjerama jednostavno reformacija zaustavila u središnjem dijelu. Hrvatska je u 16. stoljeću bila na točki gdje su se sukobile velike europske sile. Habsburzi su na granici prema Osmanskom carstvu osnovali Vojnu krajinu. U Vojnu krajinu, kamo su dolazili njemački časnici, njemačka vojska, preko njih onda prodire protestantizam, koji se posebice u Karlovcu udomačio, tako da u Karlovcu u 16. stoljeću imamo i protestanti imaju svoju kapelu, svoje groblje i svoju školu. I u Istri se reformacija prvo pojavljuje unutar katoličke crkve. Vrlo rano uz protestantizam pristaju biskupi Pula i Kopre. To je glasoviti Petar Pavao Vergerije, bivši koparski biskup, koji je onda nastojao širiti njemački protestantizam među Hrvatima i tako je bila zahvaćena cijela Istra. Stanje u crkvi dobro osvjetljuje papinski poslanik Anibale Grisonio. On je u unutrašnjosti Istre polovicom 16. stoljeća po nalogu iz Rima proveo istragu o vjernicima i svećenicima. U izvještaju koji je sastavio za Rim piše: od 36 svećenika čiji je život ispitao, gotovo pola ih ima žene, veći dio i djecu s njima. To znači da je ondje postojalo plodno tlo za reformaciju. Grisonio je zahtijevao da u roku od 6 dana udalje žene s kojima žive, pod prijetnjom gubitka svih crkvenih beneficija i službi. Kad su se kasnije zaoštrili odnosi između protestanata i katoličke crkve, u Mletačkoj republici osnovana je inkvizicija. U inkvizicijskom postupku u Tinjanu, gradiću u unutrašnjosti Istre, Ivan Pavlov, Giovanni de Paulis, morao se odreći protestantizma i u župnoj crkvi 1583. godine izgovoriti: ja, Ivan Pavlov, izjavljujem da u svojem srcu vjerujem sve što sveta vjera katolička zapovjeda i uči vjerovati, i ovim se odričem i opozivljem svako krivovjerje. Vjerujem u svetu hostiju, u papu, u postojanje čistilišta, u zazive svetaca, da se slike i kipovi svetih imaju štovati, da se dobrim djelima i postom pomaže dušama u čistilištu, da ne treba čitati knjige od Kalvina i drugih heretika. Od srca žalim što sam 15 godina bio zaveden krivovjerjem, pa sam ga nesretnik još i pomagao i širio. Obećavam da neću čitati ni držati heretične knjige i da ću svaku sumnjivu osobu odmah prijaviti inkviziciji.
U Dalmaciji i Dubrovačkoj republici reformacija je bila manjeg intenziteta. Dubrovački senat donio je polovicom 16. stoljeća 2 odluke protiv širenja luteranstva, što znači da je bilo pokušaja njegova propovijedanja. Reformacijsko učenje prihvatio je splitski nadbiskup i senjski biskup Antun de Dominis. U sukobu pape Pavla V. i Mletačke republike stao je na stranu republike, protiv papina miješanja u svjetovnu vlast. Kako bi spasio život, preselio se u Englesku. Katolička crkva ga je potom izopćila. U Engleskoj je, pod zaštitom kralja Jamesa I, tiskao svoje najveće djelo, Crkvena država, koje je inkvizicija zabranila. Kad je u jednom od mnogih obrata u svojem životu engleskog kralja pokušao privoljeti na ujedinjenje anglikanske i katoličke crkve, bio je protjeran iz Engleske. Na povratku u Rim, u ritualu se odrekao svojih dotadašnjih otklona od katoličke crkve i dobio oprost od pape Grgura XV. Sljedeći papa, Urban VIII, nije mu bio naklonjen. Bio je zatvoren u evanđeosku tvrđavu gdje je obolio i umro. Poslije smrti proglašen je krivim. Na Campo dei Fiori u Rimu njegovo tijelo i spisi javno su spaljeni, a pepeo bačen u Tiber. U inozemstvu je djelovala i skupina hrvatskih i tisara. Reformatori su u cijelu Europi zahtijevali prijevod Biblije na narodne jezike. To su učinili i hrvatski protestanti, ali u Njemačkoj. Hrvatski protestanti pritiskom, to jest prijevodom Novoga Zavjeta i uopće Biblije u kompletu, svrstavaju hrvatski narod kao 33. narod koji je dobio jednu knjigu ili Novi Zavjet na svom jeziku. Organizator toga pothvata bio je Ivan Ungnad, plemić iz Varaždina koji se bio preselio u Njemačku u Tübingen. Ondje je već bio bivši koparski i pulski biskup Petar Pavao Vergerije, tada dvorski savjetnik Württemberškog kneza Kristofora. Vergerije je bio začetnik ideje da se Biblija počne prevoditi na hrvatski. Organizator prevođenja bio je Ungnad. On se preselio u gradić Urah, gdje mu je knez Kristofor dao na korištenje dvorac Amandenhof. U tom dvorcu uskoro je bila smještena hrvatska tiskara. Ungnad, dakle, vojvoda Kristofor, Petar Pavao Vergerije, evo, od te trojke je počelo, da bi se onda tu našao uskoro i glasoviti Istranin Stipan Konzum, koji je otišao iz Pazina, gdje je bio katolički svećenik do 1549. godine. Konzul je u godinu dana dovršio dio prijevoda i nakon toga otišao u Ljubljanu, gdje je susreo Antuna Dalmatina, kojemu je dao prijevod na provjeru. Antun Dalmatin uskoro se pridružio skupini u Urahu i uz konzula postao najvažniji prevoditelj. Konzul je pak nakon Ljubljane otišao u Metliku, poznavateljima glagoljice i hrvatskog jezika. I taj prijevod, rukopis, bio je podastrt, evo, takozvanom, možemo danas reći, određenom povjerenstvu, koji su taj prijevod pregledali i zaključili da je prijevod razumljiv na hrvatskom jeziku svakome, da je potrebno taj prijevod tiskati, objelodaniti. Nakon povratka u Njemačku, konzul je dovršio prijevod Novog Zavjeta. 1562. dobili smo najveće djelo, a to je prijevod Novog testamenta, 1562. kao što rekao, prvi dio na glagolici, drugi dio 563. na ćirilici. Ukupno je u Urahu tiskano oko 25.000 primjeraka različitih knjiga. Teško su stizale u Hrvatsku, ali ih je bilo u Mađarskoj, Austriji i Slovačkoj, gdje ih u knjižnicama ima i danas. One su dio povijesti hrvatskoga jezika, prevodilaštva i tiskarstva. Na svakoj naslovnici knjige
dakle na hrvatskom i onda i na njemačkom isticano da su te knjige ili da je ta knjiga prevedena i istumačena na hrvatski jezik, u hrvatskom jeziku. Uvijek konstantno. Prema tome, jedna jako bitna činjenica, jedna važna činjenica koja svjedoči o identitetu i postojanju hrvatskog etnikuma kao takovoga u tome 16. stoljeću. Mnogi hrvatski protestanti djelovali su u inozemstvu. Među najpoznatijima je humanist i diplomat Andrija Dudić. Kao biskup sudjelovao je na Tridentskom saboru, gdje je bio predstavnik ugarskog i hrvatskog svećenstva. Zauzimao se među ostalim za pričest pod obje prilike i ukidanje celibata, pa je opozvan. Potom je u Poljskoj bio predstavnik Habsburgovaca i ondje je istupio iz katoličke crkve, oženivši se nekom dvorskom damom. Prešao je na kalvinizam i potom na evangelizam. Tu je jedna izuzetna biblioteka koju su hrvatski protestanti napravili, jer 41 izdanje je u tom razdoblju hrvatske reformacije 16. i prvog dijela 17. stoljeća, 41 knjiga je tiskana na hrvatskom jeziku. To je jedna lijepa biblioteka. Ako se tome pribroje i dijela hrvatskih latinista protestantske provenijencije, poput Matija Vlačića i Lirika, poput Marka Antonija De Dominisa ili Andrije Dudića, onda imamo preko 220 dijela. Protestanti su smatrali da Biblija mora doći do svakog vjernika, a katolička crkva isticala je i tradiciju i u to doba bila rezervirana prema eksploziji tiskanja Biblije. Radije je vjernicima u molitvenicima i katekizmima priređivala izabrane tekstove iz Svetoga pisma. I tako je protestantizam, niti ne znajući, razvio jedno veliko kulturno polje rada u katoličkim predjelima, jer je zapravo poticao tiskanje različitih molitvenika. I nikad nije toliko bilo različitih molitvenika koji su dakako sadržavali i katekizmom, koji je protestantizam sam pokušao širiti među svojim vjernicima, ali i još jednu specifičnu baroknu pobožnost. Tako da mi moramo biti zahvalni protestantima da su nam uz razvoj hrvatskog književnog jezika također omogućili da imamo jednu drugu, vrlo bogatu literaturu. Tridentski sabor započeo je u drugoj polovici 16. stoljeća katoličku obnovu, koja je potisnula reformaciju u većem dijelu Europe. Politički interesi doveli su do toga da je Hrvatski sabor više puta imao na dnevnom redu protestantizam. 1608. godine ban Toma Erdedi uzviknuo je na saboru: Ovim mačem iskorijenit ćemo tu kugu ako nam stupi na vrata. Još imamo 3 rijeke, Savu, Dravu i Kupu, i daćemo tim novim gostima da iz njih piju. Po zakonskim odredbama iz 1604. i 1608. godine, a i ranijih, protestanti nisu smjeli dobiti zaposlenje, nisu smjeli imati imanja, nisu mogli biti prihvaćeni u državne službe. Dakle, onemogućeno im je bilo opstanak ovdje. Nije to bio nekakav vjerski zakon ili nekakav zakon koji se okomio na protestante, jer smo vidjeli da su vrlo napredni ljudi ispovijedali protestantizam ovdje na ovim područjima, nego su to bili politički interesi koji su trebali na neki način sačuvati to malo područje Hrvatske, da ono dolaskom stranaca ne postane još manje. Stanje se počelo mijenjati kad je habsburški car Josip II potkraj 18. stoljeća izdao patent o vjerskoj toleranciji. Njime je izjednačio protestante i katolike, ali samo zakonski, jer praksa je dugo bila drukčija. Te zakonske promjene tek su u 19. stoljeću omogućile znatnije širenje protestantizma u habsburškoj monarhiji, pa time i u Hrvatskoj. U 18. stoljeću i sve do druge polovice 19. stoljeća mi nemamo protestantskog pokreta ovdje, nema protestantskih crkava zbog protureformacijskog djelovanja. Nakon povlačenja Turaka iz Slavonije na početku 18. stoljeća golema su područja ostala prazna.
Turci su odlazili, tako se na to mjesto, na ta područja, posebice u Slavoniji, doseljavaju ljudi iz unutrašnjosti, dakle iz Njemačke, Austrije. Da. I ti ljudi ispočetka su bili katolici, kasnije nije bilo dovoljno katolika, pa se pozivaju protestanti, luterani i kalvini da dođu naseliti ta mjesta. Hrvatski je sabor tek 1866. godine definitivno prihvatio ravnopravan položaj protestanata, pa je u to vrijeme utemeljen niz zajednica reformacijske baštine, a u Zagrebu je izgrađena luteranska crkva. Najbolje mjesto da se osnivaju crkve su ona mjesta gdje su nekada u 16. stoljeću bile luteranske ili kalvinske crkve. Pa tako Slavonija je puno otvorenija za osnivanje novih crkava, za evanđelje, nego li neki drugi dijelovi poput Dalmacije. U Dalmaciji reformacija nije imala utjecaja i dan danas imate vrlo mali broj protestantskih crkava u Dalmaciji. Puno više ih je u Slavoniji nego li u Dalmaciji. Puno više u Međimurju nego li u Istri, gdje isto tako nikada nije ni jedna crkva protestantska bila utemeljena, iako se reformacijsko učenje tu itekako raširilo u Istri. U 20. stoljeću pojavljuju se baptisti, pa evanđeoska ili pentekosna crkva, adventistička i druge crkve, a potom različiti pokreti, denominacije i sljedbe. Kršćanske zajednice kao mormoni i Jehovini svjedoci sebe ne nazivaju crkvom, nego slobodnom crkvom, jer odbacuju organizaciju crkve na nacionalnoj, državnoj ili teritorijalnoj razini. Sljedbe ističu individualizam i vjersku dosljednost, a povezanost s tradicionalnim oblicima kršćanskih reformacijskih crkava ne smatraju opravdanom. Ako bismo statistički danas htjeli reći što su to različite crkve i crkvene zajednice, protestantske provenijencije na našem području, onda moramo uzeti u ruke zadnji popis stanovništva iz 2001. godine koji nam daje sljedeće podatke. Adventistička crkva broji oko 3000 vjernika, baptistička oko 2000, evangelička crkva oko 3500, Jehovini svjedoka je oko 6000, kalvinistička ili reformirana crkva ima negdje oko 4000, metodistička, zanimljivo, samo 15 članova se izjasnilo, 15 osoba da pripadaju toj crkvi. Kristova pentekostna crkva ili evanđeoska crkva, isto zanimljivo, oko 400. A ostale vjerske zajednice, protestantske provenijencije, i u Hrvatskoj je negdje oko 5000, dok agnostika ima oko 132.000 i oko 99.000 se nisu izjasnili kao vjernici. Pomalo je čudno da neko je vrlo aktivne, kao što recimo pentekostna evanđeoska crkva, ima samo nekoliko stotina članova. To je zbog toga što neke protestantske crkve i crkvene zajednice ne ubrajaju u svoje članove i djecu koja još nisu krštena. Ili odrasle koji još nisu primili krštenje, jer se spremaju za krštenje kad su već odrasli, da bi nakon prihvaćanja vjere bili pokršteni. Tako da je taj broj relativan. On sigurno je veći nego što to pokazuju same brojke. Demokratizacija i ulazak Hrvatske u Europsku uniju otvaraju širom vrata novim pokretima i udrugama, a oni na ta vrata već kucaju ili će tek pokucati.